kriza u Muzeju Slavonije pokrenula je još jedan veliki projekt, a to je virtualna šetnja po izložbama. Za početak to je velika i vrijedna izložba donacija, ali planova je još mnogo. A kako izgleda ova šetnja, koje još projekte muzej planira kada je prezentacija na internetu u pitanju, ali i kako nastaje ovakav prikaz muzeja za čuvare baštine, doznali smo naravno u Muzeju Slavonije. Svjedoci smo zapravo zaista situacije koja nas je sve pogodila, pandemija koronavirusa i ja ću reći u toj nekakvoj nesreći i sreća je bila ta što smo zaista uspjeli u neko dogledno razdoblje dosta brzo odreagirati i pokušali ta zatvorena vrata Muzeja Slavonije ipak nekako otvoriti našim korisnicima, posjetiteljima, ali prvenstveno onim digitalnim. S obzirom da su masovno se naše grupne posjete otkazale, doista smo promišljali koji bi to bio dobar način ponovno nekako muzejski sadržaj približiti našim posjetiteljima i zapravo smo se dosjetili i shvatili da bi mogli iskoristiti određena sredstva koja su nama dodijeljena zbog sudjelovanja i provedbe aktivnosti u međunarodnom projektu pod nazivom Viral. Ja ću vam sad malo opisati taj projekt. Riječ je zapravo o skraćenici Virtual Reality Archive Learning. Evo, mi sad već drugu godinu smo kao jedan od međunarodnih partnera uključeni u provedbu tih projektnih aktivnosti, a govorimo o jednom projektu koji se bavi promocijom postindustrijske baštine gradova, znači u svim zemljama tih projektnih partnera. U pitanju je Švedska, Portugal, Austrija, Njemačka i Ujedinjeno Kraljevstvo. I cilj nam je pomoću digitalnih inovacija, znači proširene stvarnosti, virtualne stvarnosti i video zapisa koji su snimani kamerom od 360 stupnjeva, zabilježiti, dokumentirati, ali ujedno ponuditi način kako steći nove vještine i kompetencije. Ja sad ne govorim o vrlo kompleksnoj zapravo aparaturi i tehnologiji koja se koriste, koje zapravo vrsni stručnjaci znaju kako upotrijebiti, već na način koji su to možda jeftini, odnosno besplatni alati koje možemo primijeniti, pogotovo recimo mi muzealci u muzejima, kolege u državnim arhivima, a onda u konačnici možda i stare generacije, zapravo čak i mlađe, ne bi li možda jednog dana prilikom recimo sudjelovanja na nekim natječajima za radna mjesta mogli reći evo imam nekakve kompetencije, ipak znam se služiti ovim aplikacijama ili onim tehnologijama i zaista evo mislim da zaslužujem uopće to radno mjesto. Jel? Što zapravo pričam stalno o toj postindustrijskoj baštini. Osijek je također jedan od gradova i mi imamo zaista jednu, nažalost, bogatu povijest, ali povijest koja više nije živuća u smislu da evo i ti veliki industrijski pogoni od primjerice Osječke ljevaonice, Talionice, Olta više nisu u funkciji. Jel? I veliki broj projekata je već i proveden na temu te nekakove memorije zapravo koje radnici koji su nekoć radili u tim pogonima imaju i moram priznati da evo i kolege sa drugih fakulteta koji su bili uključeni u ta istraživanja uvijek sa velikom sjetom, neću reći da je u pitanju tuga, nego više onako nekakav osvrt na živote tih ljudi. Moja mama je također cijeli svoj životni vijek provela u Oltu i sjećam se tih vremena kada je jednostavno napuštala svoje radno mjesto i kažem, to je bilo tisuće i tisuće radnika, čak i romantičnih veza i brakovi su se zapravo nekako, neću reći, oformili u takvom jednom okruženju. I sad kad govorimo o toj memoriji, što je sve taj Olt značio, zapravo ne samo isključivo radno mjesto, nego je bilo to mjesto druženja, odlazaka u odmarališta, godišnjih odmora, postojali su rock bendovi, organizirani liječnički pregledi i sve ostalo. Ja. I sad kažem, zbog toga je zapravo taj Viral jako bitan projekt. Ne samo zbog digitalnih inovacija, nego čisto i zbog nekakve memorije pomoću koje ćemo gajiti onda lijepa sjećanja na uopće grad, na područje grada, a možda danas početi razmišljati, svi govore o nekom urbanom planiranju, kako zapravo ponovo reaktivirati ta područja na način da građani grada Osijeka ili bilo kojeg drugog grada ponovno pronađu nekakav svoj put pokraj tih lokacija i sad da li je možda moguće na toj lokaciji napraviti nekakvu tehnologiju pomoću koje recimo putem mobitela ili tableta će se pojaviti nekakav
geolokacija pa nekakav onaj BIP da se nalazite na tome mjestu i onda automatski otvoriti da li nekakav PDF ili nekakav video zapis od 360 stupnjeva ili virtualna stvarnost unutar koje ćete moći zapravo istražiti što je bilo na licu mjesta. Pogotovo današnja mladež, govorimo o studentima brojnih fakulteta, pa evo nek to onda se koristi u edukativne svrhe. Tako da evo kažem, zaista mi je drago što prvenstveno sudjelujemo u tom projektu. Finalni rezultati su sad već vidljive jer postoji platforma viraltraining.eu na kojoj se nalaze zapravo veliki broj sad već gotovih priručnika, edukativnih materijala, a u dogledno vrijeme će postati veliki broj video zapisa kao tutoriali koji će pomagati i meni i vama i brojnima drugima i shvatiti ova aplikacija, nju mogu dobro iskoristiti, ona će mi poslužiti, pogotovo u današnje vremena kad zapravo uopće nemate budžete, evo mi se isto s tim susrećemo, znači ne postoji budžet za nekakvu promociju muzeja, sve radimo, kako kažem, organski. I slijedom navedenog, zapravo smo mi stupili u kontakt sa našim IT-evcima iz Osijeka koji su zaista evo ponudili način kako zapravo neću utrošiti ta sredstva, nego kako od malog projekta napraviti jednu lijepu veliku priču, pogotovo za Muzej Slavonije, jer evo mi smo sad u proteklih mjesec dana izradili 2 virtualne šetnje. Jedna je zapravo napravljena u suradnji sa ansamblom Lado, oni će svoju objaviti vjerojatno idući tjedan, a evo mi sad već možemo pogledati kako izgleda virtualna šetnja koja je interaktivna, to znači da postoji veliki broj klikova kojeg možete kliknuti kad šetate virtualno kroz izložbu donacije i saznati dodatne informacije o predmetima, o temama koje se nalaze zapravo u ovom izložbenom postavu i naravno tu nestaje cijela priča jer ta virtualna šetnja se uvijek može nadograditi i umetnuti još ne ovih 50 točaka interaktivnih, nego možemo zaista nastaviti kroz iduće 2 godine koliko će ova izložba biti prisutna u Muzeju Slavonije, a ja se doista nadam da ćemo svaku iduću izložbu, ako već ne svaku gostujuću, onda barem svaku izložbu naših djelatnika moći također virtualno približiti našim posjetiteljima. Da, bude malo šteta, to smo razgovarali, svi veliki svjetski muzeji imaju te virtualne šetnje, ali izložba traje mjesec, 2, 3, najviše nekakvih, evo recimo donacija je jako velika izložba, pa će ipak neko duže vrijeme trajati, ali onda kad to završi više nikad to ne mogu vidjeti. Pa da, mislim, vidljivi su kroz nekakve možda katalog izložbe, nekakve brošure, deplijane, pozivnice, naravno i mediji su ti koji nama izuzetno puno pomognu i izađu u susret informiranjem javnosti, pozivom, praćenjem, ali kažem, evo, nekakav digitalni repozitorij u sklopu internet stranice službene Muzeja Slavonije ili bilo kojeg drugog muzeja, YouTube kanal smo nekako ponovno oživjeli, znači te šetnje će biti na YouTube kanalu Muzeja Slavonije i na svim profilima naših društvenih mreža, tako da nek te virtualne šetnje ostanu kao svojevrsni znamen, a pitanje šta će se dogoditi, ne znam, za 5 godina, kakva nova tehnologija će se iznjedriti, pa ćemo reći, ok, moramo sad ovo ponovno drugo početi koristiti, jer ta virtualna šetnja će sigurno već pomalo biti nekakav old school. Tu zapravo dolazimo do te situacije da, evo, kažem, potrebno jako brzo reagirati i biti in. Znači, ovo što mi danas radimo je nešto što je standardno, ne bi rekla da smo sad napravili nešto novo i inovativno, samo kažem, evo, zaista smo se potrudili ipak iskoračiti u tu sferu digitalnoga, jer ja ne mogu ne reći, znači Muzej Slavonije započeo sa digitalizacijom zapravo određene knjižne arhivske građe koja je izuzetno vrijedna, pogotovo stručnjacima, znanstvenicima koji istražuju određenu tematiku, ali kažem, evo, osim te vrste digitalizacije idemo polagano korak dalje i ne znam, vidjet ćemo šta će biti za 5 godina aktualno. O čemu se zapravo tu radi? Pa gledajte, imate više sad novih tehnologija koje nadolaze, to su tehnologije virtualne stvarnosti i proširene i miješane, koje su i prezentirane sa ovim projektom, a radi se o tome da tehnologija ta dodaje jedan novi digitalni sloj na već postojeće informacije koje koristimo svakodnevno. Sad uzmite samo jedan obzir, recimo da dijete koje čita knjigu nekakvu, često tekst bude suhoparan i djeca to ne vole čitati, možda je zanimljiva tema, ali opet puno je teksta.
Vi svojim tehnologijama u velikoj brzini dajete informacije nove djetetu na jedan zanimljiv način. I ta tehnologija pomaže općem razumijevanju sadržaja. To nije tehnologija koja, kako bi rekao, je skroz namijenjena edukaciji, nego više i zabavi i edukaciji i upoznavanjem sa samom tehnologijom. A ovaj projekt koji smo odradili se radi u tehnologijama 360 virtualnoj tehnologiji, a radi se o tome da je to biti jedna fotografija koja nije standardna, da ima svoje obrube, nego je ona sferična ili ti kružna fotografija koja hvata kompletan prostor. Ta fotografija vam sad omogućava da vi u biti imate puno više informacija nego što ste imali nekad prije. Vi fotografiju možete rotirati i ne samo to. Na fotografiji sada možete i puštati zvukove, stavljati tekstove, ubacivati videa, raditi interaktivne dijelove, stavljati kviz, možete igricu ubaciti. Ona je sad postala multimedijsko čudo, mogu tako reći, koje je u biti sveobuhvativno i sad sadrži jako puno multimedijskih elemenata. Ovaj je projekt poprilično nama bio zanimljiv jer se radi o našem gradu, naravno, i što smo koristili nove tehnologije da bi prezentirali ljudima. I sad to je najbitniji dio čar te tehnologije, što je dostupna cijelom svijetu. I ako je neki Hrvat sad u Americi, u Kanadi, a ima ih, mogu pogledati svoj rodni grad i prisjetiti se i doživjeti Muzej Slavonije i što se točno konkretno događa ovdje. Gledajte, ta tehnologija se može koristiti na računalu, na telefonu ili na virtualnim naočalama, što je još bolja situacija iz razloga što vam virtualne naočale omogućuju da vi uronite u sadržaj. To bi preveo na način da se vi stvorite u tom muzeju. Ja uvijek volim reći, nije bitno da li sam fizički otišao sada u muzej Pariz ili sam ga ja pogledao kroz virtualnu stvarnost, ja točno vidim postav. I kad razgovaram s vama, vi ćete misliti da sam bio tamo fizički, a nisam. To ova tehnologija dozvoljava. Naravno, mi ne potičemo nedolazak u muzej. Što više, mi ga potičemo da ljudi dođu, jer s ovim sadržajem oni mogu vidjeti što ih očekuje. A ako vi stavite kompletan eksponat, čovjek može sve vidjeti i reći, ok, ja nemam potrebe, ako stavite par komada, može ga zaintrigirati, tako da sad to ovisi o marketingu muzeja što će napraviti s time. No međutim, tehnologija nam napokon omogućava da se teleportiramo, a da smo zapravo fizički u svome domu. Jer vi realno u muzeju ništa ne možete ni doticati, niti dirati, tako da li ste u virtualnoj stvarnosti, hodate po kućnom pragu ili ste u muzeju, dođe skoro na isto. Tehnologije nadolazeće su zapravo tehnologije koje će nam omogućivati puno više nego što smo do sada mogli općenito koristiti, ajmo reći, u koraku sa životom. A šta mislim po time? Po time mislim vrlo jednostavno da digitalni sloj koji se sad na novo postavlja na realnom svijetu vam daje dodatne mogućnosti. To bi mogao prezentirati u smislu naočala, kada hodam gradom, da mi iznad pizzerije izađe znak da je sad popust na picu ili vidim osobu koju prepozna taj softver, pa mi piše ko je i tako. Tu nećemo naravno ulaziti u problematike privatnosti, no međutim tehnologija omogućuje jako puno i opet volim reći, jako puno utječe na mladu djecu, na mladež općenito u smislu edukacije i razumijevanja nekog daljnjeg sadržaja i općenito poticanja na učenje. Mi smo imali jedan mali projektić u kojem smo u biti napravili Lavoslava Rožičku koji izađe iz jedne epruvete. I što se dogodi? Dogodi se to da djeca u osnovnoj školi razgovaraju Lavoslav Rožički. Ja mislim da je to jedan jako talentiran učitelj morao biti da to postigne nekad prije. Sad je to tehnologija napravila umjesto njega. I to dijete će sad zapamtiti Lavoslava i kad tad će se zainteresirati ili neće, nije bitno. Tako da radom na ovom projektu smo i mi sami puno naučili i o tome što je zapravo u toj izložbi i doživjeli smo još neke elemente za koje nismo ni znali da postoje u Osijeku, tako da mi to želimo prenijeti svim gledateljima ili korisnicima te tehnologije. Jer nebitno ili mladi, stari ljudi, srednje doba, tehnologija nije teška za korištenje. Poprilično je jednostavna, ako ste sladali miš na računalu,
super jednostavna, a još jednostavnija ako imate ukućana koji ima virtualni set i stavit će vam na glavu, vi samo vrtite glavom. Sve ostalo se događa i zapravo uživate u jednom putovanju virtualnom kojeg do sad još niste doživjeli. Konkretno slučaj, evo, ova izložba donacija, lijepo ste to ispričali, mi ono sve što moramo znati je miš. Koliko je vama u stvari trebalo, koliko vam je trebalo vremena da ovo je jako velika izložba, da ju prenesete, da ju svi možemo i virtualno vidjeti? Pa evo, radili smo na 2 projekta Lado i za Muzej Slavonije oko otprilike mjesec dana, uzmite plus minus, a proces vam ide poprilično, nekome komplicirano, nekome jednostavno, ovisi. Uglavnom, prvo se radi to da se poslikaju svi eksponati, sobe i što god želite zapravo prikazati. Pritom bih rekao, ta 360 tehnologija, kad kažem da uhvati sve, ona uhvati sve, ali naravno ne možete iza panoa vidjeti. Tako da bi došli do elemenata iza panoa, mi moramo relocirati kameru. I na taj način stvaramo, što se kaže, virtualnu šetnju. Jer to je u biti ona baza šetnje, da vidite iz slike u sliku. I kako idete iz slike u sliku, vi zapravo koračate kroz muzej. Nakon što smo te slike napravili, slike se moraju obrađivati dodatno, micati određeni elementi, možda korigirati svjetlo i tako, neka jednostavnija ili naprednija obrada fotografije, te nakon toga ide jedan poseban program gdje se kodira i dodaju se elementi koji će biti interaktivni dalje sa korisnikom. To je sve u dogovoru s muzejom, da li muzej želi glazbu, da li muzej želi video, da li muzej želi dodatni elemente koje god, i kada to napravimo, ta onda izložba je moguće ju je ugraditi u jako puno segmenata, od društvenih socijalnih mreža do web stranica samog muzeja. Može se staviti kao aplikacija koja se može skinuti za telefon, može se ugraditi kao video na YouTube, biti kao fotografije. Same eksponate se mogu izvaditi i postaviti okolo, to ste već viđali vjerojatno na Facebooku, one što se rotiraju fotografije. Tako da zapravo ovo što smo mi napravili je digitalna arhiva koja ostaje vječna. A od tog jednog projekta vi imate jako veliki spektar primjena. Tako da je on jako zahvalan. Takvi projekti su zahvalni baš iz tog razloga, jer prije vi sad snimite video i vi imate video, a vi sad napravite 360 fotografiju i vi možete pokriti cijeli internet na različite načine. I ona je zato jako zahvalan medij. Tako da, kada smo to zapravo završili, isprogramirali, mi smo pustili na našem serveru kao u obliku internet stranice tu virtualnu šetnju koju ćemo onda sada prebaciti muzeju i muzej će ju koristiti u svojim medijima ili društvenim mrežama i tako dalje. Vidjeli smo jedan jako uzbrojne lijepe projekte, jedan od njih je i svakako virtualni novi sadržaj, u stvari relativno novi sadržaj Muzeja Slavonije. Prva je izložba donacija koju naši građani ako žele već mogu vidjeti. Vrlo skoro bit će i Lado sa njihovom izložbom. Zanima me uopće kako ste došli na ideju i je li to i nekakva budućnost muzeja? Se mora malo našaliti, kao vidjeli ste da naš lijep projekt, pa naši projekti su svi lijepi. Da. Šalim se malo. Kako smo došli na ideju? Nije to ništa novo, problem je u tome što svi ti projekti koštaju. No? I mi smo uspjeli sad osigurati određena sredstva da možemo to realizirati, a sve nas je to pogurala ova kriza dok smo bili zatvoreni, prilika da ljudima ipak otvorimo muzej makar u virtualnom obliku. Te virtualne šetnje su dobre iz razloga tog što uz pomoć njih mi možemo sačuvati naše izložbe. I to nam je doista želja da dugoročno pokušamo naći način da sve te naše izložbe koje budemo imali, da ih na neki način digitaliziramo, stavimo na internet, dopustimo javnosti tako da one izložbe kad skinemo, da one nastave živjeti na neki drugačiji način. Nije to isto doći u muzej i pregledati, mislim, možemo mi reći ovo ili ono, ali bez obzira na to, vrlo je korisno. Tako da, evo, prve su donacije, tu će biti i Lado, iako smo mi Lado radili za ansambl Lado, ali evo sad je vlastina izložba koju tražimo sponzora koji bi bio spreman to platiti, da to odradimo i da se i to nađe. Tako da evo, ako možemo zlorabiti vašu televiziju pa reći da kako ima zainteresiranih sponzora koji bi se rado našli u toj virtualnoj šetnji,
da nam pomognu. Možda to za nekoga nisu neki veliki novci, za nas ipak jesu. S obzirom da mi svaku lipu moramo opravdati tako. Tako da evo, to je otprilike to. Mi smo onda našli način da se ove neke stvari riješe preko projekta Viral, na kojem sudjelujemo, vezano uz virtualnu stvarnost. Mi bi preko tog projekta trebali nešto i opreme nabaviti, da možemo i mi nešto sami raditi u smislu virtualne stvarnosti i tako dalje. Tako da evo, dugoročno vjerujemo da će to biti neko opredjeljenje. Virtualne izložbe na neki način mogu biti i pozivnica za dolazak u muzej. To ne mora biti uvijek šetnja nakon što izložba završi, kao u slučaju donacije izložbe imamo, trajaće još iduće godine, ali možda upravo kroz to se nekome svidi neki predmet, jer ipak mislim da nije isto vidjeti ga uživo, dotaknuti do duše ne smijemo. Ali gledajte, nisam ljubitelj anglizama, ali ovo je svojevrsni teaser. I doista i meni se u tom segmentu sviđa. Ja bih samo jednu stvar spomenuo, dakle, mislim da se na internetu može Sikstinska kapela pregledati online, pa onda imate tu neku virtualnu šetnju po njoj ili što. Ja sam bio u toj Sikstinskoj kapeli uživo i nije isti doživljaj. Naravno. Čak i kad vas svi guraju onoj gužu i vi pokušavate vidjeti kako to izgleda i ne možete vidjeti detalje i tako dalje, mislim da je veći doživljaj nego vidjeti na internetu sve detalje. Ovo što mi radimo, dakle, je dobra pozivnica da netko dođe, s jedne strane. S druge strane, da ipak približimo tu našu baštinu onima koji nemaju mogućnost doći. Zašto da ne? A i oni koji su bili ili još nisu, dobro je malo pogledati. Dakle, vidjeti neke detalje na izložbi, onda doći malo više toga vidjeti ovdje. Tako da evo, ja to promatram isključivo kao nekakav teaser. Još samo evo jedno pitanje, pretpostavljam da je nekakva budućnost da se i cijeli muzej na neki način može vidjeti virtualno. Ovo su projekt od izložbe do izložbe, ali tu imate i neka određeni stalni postav, rekli smo nemate konkretno, ali samo proći kroz ovaj muzej, kroz ove vaše lijepe prostorije, mislim da je već odlična pozivnica da se ovdje dođe. Uopće nema dvojbe, iako, kao što sam rekao, doći uživo ovdje nije isti doživljaj kao i na internetu, ali da, mi nemamo stalni, nažalost, još uvijek nemamo stalni postav, imat ćemo, nadam se, kad preselimo u neke bolje prostore, ali imamo te neke alternacije stalnom postavu i dobro je da ljudi mogu vidjeti preko interneta barem nešto.